U trećem kolu druge Hrvatske malonogometne lige Sjever, kutinski malonogometaši pobijedili su ekipu Jastreba 6-2. Kutinčani su igrali vrlo disciplinirano. Odličnom igrom u obrani zaustavljali su sve pokušaje gostiju, da bi zatim brzim i efikasnim kontrama zabijali svoje pogotke. Ovo nam je tek četvrta utakmica uopće, jedna prijateljska i ovo nam je treća službena. Mislim, nemam šta reći osim s dve pobjede morali biti zadovoljni. Zahvaljujući ovoj visokoj pobjedi, Kutinčani nakon tri kola zauzimaju prvo mjesto na tablici druge Hrvatske malonogometne lige Sjever. Sljedeće kolo putuju u Sisak na susret sa ekipom Sistije.